Dobra večer i dobrodošli u vaš omiljeni klub Srijedom navečer. Čitali smo proteklih dana, čitali su s nama i naši gosti, a nadamo se da ste čitali i vi. Dražene, mi jedino čitamo ovih dana. Mi samo čitamo i čitamo. Čitamo, kao da ćemo nešto naučiti i razumjeti, a opet čovjek umre glup, tako da, eto, ali dobro, treba pokušavati. Prije nego što krenemo na predstavljanje večerašnje knjige, dobili smo, to si htio reći? Ne, to ćemo isto će doći na red. Naišao sam na jednu zanimljivost da u Austinu u Teksasu postoji klub čitatelja koji se bavi isključivo Finnaganovim bdjenjem Joyceovim. Oni se zovu The Finnegan's Wake Reading Group of Austin, Texas. Nekad su se sastajali uživo, a sad to rade preko Zooma svaka 2 tjedna. 12 godina oni tu knjigu proučavaju i kažu, ukratko, da nije cilj, nego je cilj putovanje i da čak i završe svoje analize da bi krenuli iz početka. Evo, viš kako zanimljivih klubova čitatelja ima a to po ti je svijetu. palo na pamet upravo zbog ove knjige koju čitamo večeras. Da, mislim kad sam kao student malo zavirio Finneganovo bdjenje da mi je bilo malo jasnije nego ovo. Nego ova knjiga danas. Prvo ćemo onda otkriti koja je to knjiga, već smo vam je najavili i prošli tjedan. Dakle, evo imamo je tu. Evo ja ću je pokazati, ispričavam se. Kada više ne razumijemo svijet. Benjamin Labatut. Tako je. Dražen i ja je nismo razumjeli, ali vi ostanite s nama, zato što su je naši gosti dobro razumjeli, pročitali i analizirali, a mi smo onako laički protrčali kroz nju kao pravi kulturnjaci. Večeras ćemo biti više u ulozi istog gledatelja, to je slušat ćemo što naši gosti. Nepismeni znanosti, ali nema veze. Knjiga je vrlo, vrlo zanimljiva, sjajna, veliki svjetski hit, pa izaziva i brojne kontroverze. Dakle, čućete što o njoj misle gosti, ali prije toga moramo se zahvaliti, dobili smo jednu predivnu razglednicu. Vlatka i Dražen, interesantni, duhoviti, simpatični i šarmantni. Meni uvijek to neugodno. Meni ne. Pa baš super da nas neko tako voli. Mislim, bilo mi ugodno čita da je istina, ali da nije, onda mi je malo neugodno. Pa baš ste kako treba. Obožavam vas, sa radošću čekam vaše nastupe i Dejanove izbore, našeg Dejana Šoše, filmski izbori. Svo troje ste naše blago. Mirjana. Evo, došla je iz Varaždina. Hvala puno i pozdrav Varaždinu. Pozdrav i svima drugima koji nas gledate, naravno. I mi šaljemo srce u Varaždinu. I ovo sve radimo i zbog vas, a i naši gosti to rade upravo zbog vas. I s nama su neki već stari članovi kluba, a neki novi. Eto, idem ih predstaviti. S nama je Dinko Telečan, prevoditelj i književnik, Željko Ivanković, filozof, politolog i publicist, Darko Polšek, redoviti profesor na Odsjeku za etnologiju i kulturnu antropologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu i Ingeborg Fülep, medijska umjetnica i profesorica. Pa možda bismo trebali krenuti s našim prevoditeljem, Dinkom. Prvo, da još kažemo prije što krenemo, dakle, objavljena je ova knjiga autora i druga knjiga, Manijak, također veliki hit. Jedna je na španjolskom, druga na engleskom, možda i to razjasnimo. Obe je preveo Dinko, obe su pisane na materinjem jeziku, što znači da je autor zapravo bilingvalan, mogli bismo reći. Zapravo, ova prva o kojoj je večeras riječ je pisana na materinjem jeziku autorovom, jer je on Čileanac. Iako je živio kojegdje, rođen u Rotterdamu, ali se poslije seljakao, studirao je u Santiagu, uglavnom španjolski je njegov prvi jezik. Njegov prvi jezik. Međutim, da, ova druga knjiga je napisana, Manijak je napisana na engleskom i to stilski vrlo suvereno, tako da se može reći da je bilingvalan, što je poprilična rijetkost za književnost tog ranga danas. Da neko vlada tako. Možda nam još kaže 2 riječi o autoru. Dakle, može se naći u biografskoj činjenici, upravo to, rođen u Rotterdamu, živio u Čileu, kaže da se ne osjeća zapravo, da ne zna točno koje nacionalnosti sam. Tako kaže u intervjuima, izazvao je brojne, kako bi rekla, velike kritike. Pa evo i ova knjiga je tako opremljena da su tu brojni svjetski časopisi, kaže New York Times, brojni autori. Bio je u
ušao u uži izbor za Bukerovu nagradu i tako dalje. Da, pa mislim, mimo ovih osnovnih podataka zapravo se i ne da previše toga reći, on se ne eksponira u nekakvom smislu privatnom, pa sad da je gost takvih rubrika. Pardon, rođen je 80. samo da kažemo. U Hrvatskoj bi se nazivao, u Hrvatskoj bi rekli to je mladi pisac, ali vani ipak je sredovječnija. Pa tako, srednje generacije. Mladi pisci i nakon 40. Vječno mladi. Da, rođen je u Rotterdamu, ali to je samo tako, okolnost, nema inače veze sa Nizozemskom koliko znam, nego je, mislim, Čileanac porijeklom, jezikom i tako, ali živio je još u nizu zemalja i što se tiče tih nekakvih mogućih kontroverza, mislim njegovog školovanja, obrazovanja i formacije, mnogi misle da je on znanstveno formiran, međutim ne, iako to je njegova obsesija u obje ove knjige, ne samo u njima, nego i u drugim dijelima koje je pisao, on nije striktno znanstveno školovan. Da. Iako, kako sam kaže, bavi se koje čime, zalazi svugdje, pa tako i u fiziku i u matematiku i tako, ali nije to profesionalno. Evo, danas su i pape znanstveno obrazovani. Da. A ja moram... Leo je matematičar, a prethodni je bio fizičar, je tako? Da. Baš knjiga za njih. Ali ja moram pitati Željka, naše je pravilo da nam mogu brojni preporučiti knjige i to se dogodilo i Nada Mirković je preporučila i došla je, pa onda i Alen Kalisinski, a evo sada i Željko, pa ga moram pitati, ja sam rekla možemo, radit ćemo tu knjigu po preporuci, ali moraš nam doći. Ali nam moraš reći zašto si nam je preporučio. Nama i našim gledateljima. Prvo, Darko Polšek je meni preporučio tu knjigu. I ja sam, vjerujući preporuci Darka Polšeka, odmah pročitao knjigu. Poslije i Alemka, mislim, dan, dva, tri poslije mene isto uzela to pročitati tu knjigu. Zašto sam... Prvo sam je preporučio zato što mislim da je sjajna knjiga. To je, u prvom čitanju mi je bila fantastična, jer donekle poznajem materiju, a napisana je jednim, kako bih rekao, euforičnim, fanatičnim stilom, jednim brzim stilom. I onda sam si mislio kak neko ko kaže za sebe da zapravo ne poznaje tu materiju, on piše o ozbiljnim stvarima iz matematike i fizike, kako može tako dobro i točno zapravo napisati. I onda se sjeti da sad su informacije dostupne. I ako je neko inteligentan, kao što ovaj autor očigledno je inteligentan, on može sve što izgleda vrlo visoka znanost, može naći kao citate i ja vjerujem da on može i potvrditi te citate. Još, evo, za uvodno samo jednu rečenicu. Dakle, veliki dio knjige je posvećen kvantnoj mehanici, kvantnoj teoriji, kada više ne razumijemo svijet. Ja sam pogledao na Yale-u, na YouTube-u postoji tečaj kvantne mehanike i možete se pogledati stvarni tečaj, stvarnim studentima, stvarni profesor predaje i on počinje predavanje ovako. Imam dvije vijesti. Kvantnu teoriju je izuzetno teško razumjeti, to je loša vijest. Dobra je vijest da nitko ne razumije kvantnu teoriju i onda on sad malo citira, a u ovom trenutku u ovoj dvorani veli samo ja ne razumijem kvantnu teoriju. Cilj je da do kraja semestra nitko ne razumije kvantnu teoriju. Mislim, tako i zaista knjiga, dobar je naslov, odličan je naslov, kada više ne razumijemo svijet, govori o tim dijelovima fizike i ja vjerujem i matematike, tu nisam sasvim siguran, gdje više ne razumijemo, evo, kao što sam rekao i na Yale-u, svjesni su da je granica razumijevanja svijeta na neki način do nje se došlo. Evo, to je za početak.
Dražen, Ti i ja mi kad smo čujemo, idealni studenti. mi kad čujemo za kvantnu teoriju, mislimo da se radi o Mary Quant, odnosno Kvont, koja je izumila minicu. Da. Ne, ja sam shvatila koliko ne znam i to mi je bilo super i shvatila sam koliko je u stvari to neznanje nas dovodi do brojnih drugih autora koji su također se poigravali našim viđenjem svijeta, o tome ćemo kasnije. Idemo čuti našu drugu stranu, da vidimo kako su oni čitali ovu knjigu. Evo, Darko je došao sa skriptama, to volimo, kad nam dođu pripremljeni naši gosti. Rekli su mi da ne smijem, a ja sam svejedno došao. Ne, to nam je super. Imam i ja nešto tu. Meni je knjiga stvarno bila sjajna i evo prije kad smo razgovarali rekao sam da je vaš poziv mi poslužio na isti način kao što je njemu poslužila kvantna mehanika i razni drugi heroji iz povijesti znanosti zapravo za rekonstrukciju jedne vrste zanosa mislim, koje na neki način mi kad čitamo povijest znanosti zanemarujemo. Imamo recimo nedavni prijevod Helgoland Karla Rovelija, fizičara, pa ako uspoređujete istu situaciju, dakle, koju opisuje Labatut i koju opisuje fizičar Karlo Rovelli, vidjet ćete velike razlike i to dajem prednost Labatutu, a ne Karlu Rovelliju. Zašto? Zato što on uspijeva u nama, u čitateljima, rekonstruirati taj zanos. Naravno, neko će reći, većina fizičara će reći da taj zanos ne treba baš previše dirati, nije baš to 100% sigurno. Da li je to baš bilo tako? I stvarno, na zadnjoj stranici Labatut kaže da je on krenuo potpuno činjenično, a da što se dalje udaljavao, da je sve manje se držao istine, pod navodnicima. Ali zapravo pri drugom čitanju, ako gledate bilo koji detalj i provjeravate, mislim, svi detalji su apsolutno na mjestu. Dakle, nije ništa šmirao. Ono u čemu je možda si dao umjetničku slobodu je da rekonstruira upravo taj neku vrstu umjetničkog zanosa, ajmo to tako reći. I ja mislim da je to za čitatelja jako dobro. I ne samo za čitatelja, ja mislim da i za bilo koga, čak i za fizičare koji se inače poigravaju sa ovim odnosom poezije, jezika, da li sad tu ima neke umjetničke kreativnosti i kod fizičara. Čak i mislim da je i za njih zapravo jako dobro da to rekonstruiraju i to zbog čega. Vi ste imali donedavno jednu teoriju povijesti koja kaže da ove velike ličnosti to je pase. Dakle, pisana povijest preko velikih ličnosti, to više ne funkcionira. Treba uzeti cijele narode, treba gledati mikrorazine i tako dalje. I nekak se zaboravilo na tu ulogu velikih ličnosti u povijesti. I nekako Labatut to vraća natrag. S tim obratom, tako reći, da su svi ti likovi iz ove njegove knjige, i matematičari i fizičari, nekako imamo dojam da su malo i bizarni, ajde da tako kažemo. I u tom kontekstu on zapravo rekonstruira Labatut jednu stariju varijantu koju ovdje imamo kod jednog starog srpskog pisca koji se zove Vladimir Stanojević, tragedija genija. Znači izjednačavanje genija i ludila, zapravo kao pretpostavka da budete kreativni, da budete potpuno izvan neke normale. Što možda nije točno i možda malo vrijeđa jedan dio ove znanstvene publike. Premda ima na Goodreadsu jako dobre ocjene, ali kad gledate ko je ocjenjivao sa jedinicom ili sa manjom ocjenom, to su bili djelatni znanstvenici. Oni kažu, gledajte, to ne funkcionira to tako. No? Ali u biti nama, da bi nas se privuklo cijeloj priči, da nas zainteresira ne samo za fiziku, nego za znanost općenito, nama treba jedna takva rekonstrukcija, jedna idealizirana, tako reći, verzija, premda bojim se reći da je idealizirana, budući da su svi oni onako malo i nastrani i bizarni i tako dalje, ali idealizirana u tom smislu da shvatimo da i znanost počiva na kreativnosti, na zanosu, na uvidu, na emfazi, na strasti. Strasti, tako je. Tak dalje. Halucinacijama. Svega tu bilo. Svega tu bilo demona. Ako mogu još dodati. Dakle, on ne daje puno intervjua i stvarno se teško rekonstruira njegov životopis.
možda će se tijekom vremena rekonstruirati malo detaljnije, ali je dao jedan intervju fizičaru Brianu Greenu, koji je preveden kod nas 3 debele knjige o povijesti svemira. I njemu se ipak otvorio. Jel? I u tom intervjuu Brianu Greenu, fizičaru, on kaže, ga pita, vi ste sad tu stavili neku vrstu kontradikcije razuma i emocija i tako dalje. I on njemu odgovara ovako. Mi obično te fantastične sposobnosti razuma koje smo razvili zovemo čistima. One nas vode k svjetlosti sve dalje i dalje. Ali premda je ta svjetlost razuma koja obasipa svijet sve jača, ona baca sve duže sjene. Mi smo kontradiktorna stvorenja. Čini mi se da je to najdublja istina o nama i upravo to je središnja istina literature. Srce literature sastoji se od paradoksa i kontradikcija. Ali zapravo nije sasvim jasno. On ovdje radi kao podjelu rada. Literatura će opisati te kontradikcije, a fizika neće opisati kontradikcije. Zapravo poanta je u tome da zapravo i na razini fizike i na razini svijeta, stvarnosti, materije, isto tako stvari su dosta kontradiktorne i vrlo često nerazumljive. Inga, teško je doći na red u ovom našem studiju. Treba dosta pričekati. Jako mi je drago da ste to rekli, jer ja sam upravo htjela na čisto jednu drugu stranu upozoriti. Ova knjiga mi je bila izuzetno zanimljiva, jer je u kontekstu onoga što danas se jako puno piše, a to je antropocen, što znači vi idemo u jednu kompletno novo period naše civilizacije, vezano sa kompjuterizacijom, umjetnom inteligencijom i tako dalje. I za mene ova knjiga bila zapravo jedna nevjerovatna dramatika vidjeti da ti znanstvenici koji se opisuju zapravo, i to on i navodi na početku, a i na kraju, da su oni sa svojim izumima jednako tako doprinijeli našoj civilizaciji kao što i doprinijeli tome da se zapravo strahovite stvari dešavale i još uvijek dešavale i velika opasnost je u budućnosti. Meni je ta knjiga izvanredna u tom smislu. Osim toga, ona je dramaturški tako i napravljena da u početku počinje sa strahotama, one kemije koje su znanstvenici već u 18. stoljeću koristili, pa onda pogotovo u Prvom svjetskom ratu, pa u Drugom svjetskom ratu, a završava s tim fantastičnim drvom. To možemo poslije o tome govoriti, o tom obilju i kraju zapravo naša civilizacija. Evo, to je moj dojam i to je bilo fantastično u tom knjizi. Tako je, tu se upravo pokazalo ono, to smo svi shvatili, da se najveća dostignuća znanosti mogu koristiti za najveće strahote u čovječanstvu. Pa je to naš Nobel, je li dinamit i tako. Da. Evo, Željko diže ruku, ali i Dinko čeka. Ajde, jedan po jedan. Ako Jedan po Dinko jedan. čeka, onda Dinko je preveo. Dinko je bliži meni. Morat ćemo onaj redomat uvesti u bankama. Nemojte nas ni više ni gledati, samo prerazgovarajte. Mi ćemo vam reći kad je gotovo. Možda samo pokoja riječ gledateljima koji nisu čitali knjigu, neće biti najjasnije O čemu je knjiga? kakva je zapravo radi? to knjiga, žanrovski, formalno, šta je to uopće, jer do sad zapravo to nismo uopće spomenuli. Profesor Polšek je spomenuo Karla Rovelija, kojeg je inače jako volim i dosta sam naučio od njega. Ali on je, rekao bih, ide drugim putem u svom pisanju. To je nekakvo klasično, literarno, doduše podebljano populariziranje znanosti. Kao i Brian Greene, koji je tu silno dragocjen. Labatut ide drugim putem kao književnik i bazira stvar na biografijama. Na samoj materiji, dakle na fizici, kvantnoj i svemu tome. Ne zalazeći, ja bih rekao, tamo gdje to laik prestaje razumjeti, osim što je stvar sama po sebi, naravno, kad se ode do kraja teško razumljiva, nego se on bavi biografijama. I to tako da kreće od njih i da u nekom trenutku bešavno pređe u ovaj imaginacijski, prozno-fikcijski dio ili kako god ga već hoćemo nazvati. Tako da je meni, recimo, dok sam ga čitao i prevodio, padala na pamet često paralela sa danas već pomalo zaboravljenim Štefanom Zweigom i njegovim biografijama. To se nekad zvalo romansirana biografija. Ovo nije to, ovo je nešto drugo, ali je usporedivo.
Ima ta čuvena njegova knjiga, isto je trilogija Borba s demonom, gdje on govori gdje su njegovi junaci, pod navodnicima, slavni njemački pisci i književnici Kleist, Nietzsche, Hölderlin. I on isto tako govori o njima kao ljudima koji dolaze do ruba, koji se sudaraju sa nespoznatljivim i za to plaćaju cijenu. To je, mislim, velika Labatutova cijena, velika Labatutova tema. Ukratko, ono što se zove tradicionalno genij. U onom dobrom starom romantičarskom smislu poludilo genija i općenito nekoga ko, kažem, dolazi do negdje gdje već stvari postaju opasne. Kod Zweig'a su to književnici, kod Labatuta, i to sa debelim razlogom, znanstvenici, uglavnom fizičari, jedan je matematičar. U knjizi koja još nije prevedena kod nas, tu ima na duše i Borgesa i ima par književnika, ali njemu su u fokusu ti znanstvenici i mislim da to dosta govori o duhu vremena, što je sad opet tema za sebe. Dakle, malo smo pojasnili gledateljima, nije roman, to je jedan esej. Neki to zovu romanom, ali stvarno on sam kaže da to nije roman i da on ne planira nikad napisati roman u životu, da to nije njegova... Možda evo još da nam pojasniš strukturu za gledatelje, samu strukturu knjige. Kad više ne razumijemo svijet. Dakle, imamo 4 tih figura oko koje se grade ti prozni komadi, eseji, kako god ćemo već to nazvati. Oni su ulančani tematski. I na kraju imamo taj dio o vrtlaru koji ovako na jedan dosta misteriozan način to sve sažima. Ja mislim da je to referenca na Volterovog Candida, treba obrađivati svoj vrt. Između ostalog. Puno je tu referenciji, puno je tu svega. Evo, Željko, na redu još. Zapravo ima jako puno asocijacija na sve ovo što ste rekli. Sad ne znam, ne smijem sve, onda idem barem sa jednom ovom na granicu između poezije i znanosti. Koju je Darko tu potaknuo. Naime, ovo je jedno, rekao bi netko, ti fizičari bi rekli da je to jedno poetsko viđenje te znanosti. Međutim, ja imam doma knjigu o naraciji u znanosti koja pokazuje, to je znanstvena knjiga o naraciji u znanosti, koja pokazuje da ni matematike, ni fizike, ni drugih vrlo egzaktnih znanosti nema bez naracije i to u onom standardnom smislu riječi pričanja priča. Dakle, kad njegovi znanstvenici, Schrödinger, Heisenberg, matematičari, kad dođu do Haber, kad dođu do određene granice, oni sami počnu to opisivati riječima. Schrödinger kaže na jednom mjestu, to je matematika, to je potpuno nerazumljivo. To je matematička formula i zaista kad se Heisenbergove formule, ta neodređenost i kad se Schrödingerova formula o valnoj funkciji, sad nema veze, dovede do određene razine, ona je samo matematička formula i on je onda ide pričati. I ti znanstvenici idu pričati. Pa tak, vjerojatno ste i svi su čuli za prostor, vrijeme i 4 dimenzije i Einsteina i te stvari. Na jednom mjestu ovdje u knjizi fantastično to formulira. Veli, došao je do ispada iz te formule da prostor teče kao vrijeme, a vrijeme se širi kao prostor. To je možda jedna od najboljih formulacija tog takozvanog prostor vremena na koju sam naišao. Ja vjerujem da i fizičarima je to jedna sjajna formulacija tog spajanja tih dimenzija. To je recimo jedan dio. Dakle, nije da znanost može bez imaginacije. Sad, postoji... Heisenberg i Bohr sami, mislim, su pričali i zapravo Labatut ih citira. Premda je bez navodnih znakova, ali evo par citata. Bohr veli, kad je riječ o atomima, jezikom se možemo služiti isključivo kao poezijom.
Kaže, pjesnik kao ni znanstvenik ne brinu toliko o opisu činjenica, već o stvaranju slika i kreiranju mentalnih povezanosti. To je Bohr. A Heisenberg je još gori u tom povezivanju poezije i fizike. Kaže, ne samo da je svemir čudniji nego li to mislimo, on je čudniji od onoga što možemo misliti. Stvarnost koju možemo izreći riječima nikad nije sama stvarnost. Kad god kročimo iz onog poznatog u nepoznato, možemo se nadati da ćemo to razumjeti, ali istodobno ćemo morati naučiti i novo značenje riječi razumjeti. Heisenberg je prepun, dakle i ova fizika i metafizika, to je prepuno takvih poetskih, filozofskih, metafizičkih misli, da zapravo zaziva sve one koji možda i nisu fizičari, da se počnu time nekako baviti. Naša Premda neće baš školska jako slika- lako uspjeti. Kako nisu oni uspjeli, Mene nisu teško slomili. da Ja će sam naišla na Naša vječnici školska uspjeti. slika atoma je jezgra oko koje kruže elektroni. Osim što ti elektroni ne kruže i što nisu ni čestice niti kruže uopće. To je, mislim, o tome je ova knjiga, iako ta slika nije spomenuta. To je, nego je to nešto sasvim drugo što onda trebate naći... Nalazimo riječima, opisujemo riječima, nekim slikama, po planetnom sustavu je tako opisan, ali ne možemo drugo, nego moramo. Jer sama formula je onako i za njih potpuno ne zna, šta smo mi to sad izračunali. To je otprilike do čeg dođe. A ne Evo. nadvija li se na svim tim jedna sjena nuklearne gljive, na kraju krajeva sve ovo što smo Kao spomenuli, i sad ta iza umjetne imena i inteligencije. istraživanja. To nije u ovoj knjizi, to je u ovoj knjizi o manijaku. Ali zapravo je manijak to interesantno, tematizira. dakle, John von Neumann, koji je glavni akter ove knjige druge. Ove druge koje smo tu ponijeli, evo da On je možemo ih manijak pokazati još zato jer jedanput. je jedini razuman. Jedini je ostao razuman u sve ove ostale situacije i okoliš, jel? I atomske bombe i artificial intelligence. Jedini je on ostao razuman, Da. ali upravo je zato manijak. Ali tu ima jedna rečenica gdje kaže da zapravo neće atomska bomba uništiti svijet, nego znanost, koliko sam ja shvatila. Je. I to ja mislim da je jako ključno u tom razmišljanju. On zaista te znanstvenika ogoljuje u tim nevjerovatnim privatnim pričama na neki način i oni sami se boje toga što su napravili na kraju i u tom smislu ta rečenica meni ključna ovdje. Ja ću je pročitati ako dopustite. Da, To je ovaj Dinko, Grothendieck, treba čekat da redi. matematičar i neću više. Ne, slobodno, Neće slobodno. političari biti ti koji će razoriti planet, kazao im je, nego znanstvenici poput njih koji hodaju kao mjesečari prema apokalipsi. I to je, dakle, ta strast i veliki ljudi. Ja mislim da se znanost u to vrijeme imala je tu strast, iako fizičari danas će reći da to nije tako, to sad nije tako. Tad je to bilo tako. Imala je tu strast i još je strast iz fizike dugo živjela, možda do 70. i 80. godina među fizičarima i u fizici. Ali ova druga strana je strašno važna, ova o kojoj ste vi rekli. Dakle, bez težnja prema spoznaji istine, bez odgovornosti za to otkriće istine, bez zanimanja, opsjednutost Željko, jedna. ako smijem. Evo, Dinko, prvi pa onda evo. Gdje će zaboraviti šta je htio Da reći. se nadovežem Redomat. samo, dakle, ta moralna odgovornost znanstvenika kao još jedna velika Labatutova tema u obje ove knjige. I zapravo ona se iščitava već u izvornom naslovu knjige o kojoj govorimo danas, koja je na španjolskom El verdor terrible, dakle, strašno ili strahovito ili strahotno zelenilo. Iz raznih razloga mi smo se preklonili naslovu engleskog izdanja knjige, koji, mislim, vrlo dobro dočarava sve što se unutra nalazi. Međutim, to strašno zelenilo tiče se prvog dijela knjige, da se govori o fizičaru, o Fritzu Haberu. I tu se već uvodi ta tema moralne odgovornosti, odnosno moralnih zastranjenja tih znanstvenika na razne načine, jer je tako, recimo, Fritz Haber, znanstvenik koji je između ostalog odgovoran za ciklon B i, dakle, zbog kojega su
neizravno da kako milijuni umrli u plinskim komorama, ali isto tako kasnije i za otkriće dobivanja dušika iz zraka, zahvaljujući kojemu imamo umjetna gnojiva i zahvaljujući kojim gnojivima se goleme površine zemlje obrađuju. Njega je na kraju života, i to je to strahotno zelenilo, njegova savjest je, njega je morilo to, znači ne ciklon B i sve to skupa, nego ga je užasavala pomisao da će zbog tog dušika do kojeg je on došao, odnosno dobivanju kojega je otkrio način dobivanja, da će planet sav obrasti u zelenilo i ugušiti sav drugi ljudski i životinjski svijet i s tom užasnom spoznajom je on otišao zapravo u smrt, a ne zbog ovoga. Tako da to je jedan tipičan primjer ruba genijalnosti i zastranjenja. Slobodno, ajde Inga pa ćemo... Aha, pardon. Možda bolje. Ja mislim da ta moralna dilema nije centralni dio, ono što zapravo Labatuta najviše muči. Naravno, time što ispriča ove priče, biografske detalje, sve je jasno. Jel? Njega više zanima ovaj kreativni proces i recimo sinkronija između kreativnog procesa u umjetnosti, kreativnog procesa u znanosti i eventualno nesposobnosti, nespoznatljivosti i u umjetnosti i u znanosti. Ali naravno, ta moralna pozadina cijele priče. To ima manijaku puno više prisutno. Jučer sam gledao Michael Fraynov ekranizaciju Kopenhagena, dakle opet ista tema. Tamo je to moralno pitanje ko je odgovoran, da li je Heisenberg zapravo zaustavio nuklearni program, da li je Planck time što je Heisenberg njega posjetio u Kopenhagenu i otišao u Ameriku, da li je on potaknuo da Amerikanci, mislim jedna zbunjola zapravo ko je sad tu kriv za što. Tamo je to centralni dio te drame. Ali za Labatuta, velim, je jedna druga priča, to je pitanje zašto nas koji nismo znanstvenici to toliko fascinira, a da znamo već unaprijed na kraju da nemamo gotovih rješenja. I sad on kaže, i sad ga pitaju ga opet za jedan intervju, mislim, zašto on to radi? I kako to da nema te ih forme ni u jednoj njegovoj knjizi? I on kaže, u svakom svom tekstu sam nešto naučio. I to je, mislim, dobra poanta. Pisci kad se spremaju i pripremaju, onda rade i dobre stvari. Ali moraju se pripremiti, ne ide samo iz glave. Kaže, to je zbog toga što sam se usredotočio na svijet, na ideje drugih ljudi. U toj jednadžbi nema mjesta za samo ekspresiju. Mislim, laže, ali kaže, ja je pokušavam izbjeći koliko je god moguće. Dakle, taj ja vraćam, ne želim se stavljati u prvi plan. Nije li bilo sjajno ono doba u kojem ste, kada je pisac rekao ja, mogli pouzdano reći da laže? Danas imate jako puno romana i romanopisaca koji ne znaju drugčije pisati nego samo o sebi, mislim sve u ih formi i tak dalje, a zapravo je svijet puno bogatiji od toga i u tom smislu je to Labatut jedan, hajmo reći, prosvjetitelj na svoj način. Ne zato što vjeruje u znanost ili svjetlo znanosti, nego što vjeruje u dijalektiku cijele priče. Jel? Dakle, i on na par mjesta o tome priča, to je inače velika tema i u filozofiji, kako znanost dovodi do svojih suprotnosti. Jel? I koliko nam humanizma treba da možemo procijeniti to svjetlo znanosti, koliko nam ta sjena koju to svjetlo baca nam treba da možemo procijeniti istine. Samo može da pojasnimo, gledajte, on je to rekao u intervju, ali on je zapravo jako prisutan u ovoj knjizi, upravo svojim stilom, on je zapravo jako je duhovit, ironičan, prost, pa onda kaže recimo da se bavi umovima koji su se od pretjeranog zadubljivanja spotaknuli u bezdan. On se malo ponekad
i igra s nama, igra se i s njima. Na neki način tu je on jako prisutan kao autor. To što on ne progovara iz prvog lica, to nema veze. Evo Inga, malo sam uletila. Ja opet nešto malo drugačije, budući da ja sam u ovakvom fantastičnom društvu, a ja sam ipak medijska umjetnica, bi se reklo. I naprosto čitatelj kao svaki drugi čitatelj. Meni je ova knjiga bila nevjerovatno zanimljiva zato jer one opise koje on ima o tim životima, tim znanstvenika, su toliko bogati i raznoliki da me slučajno, možda sam potpuno u krivu, ali slučajno sam čitala nedavno 100 godina sam moćao od Markeza zato jer sam htjela pokloniti mom nečaku. Pa sam mislila, ajde da pročitam još jednom. Dakle, fasciniralo me nakon toliko puno godina Markezovo bogatstvo tih slika, ideja. I ovdje djelomično mi se čini da i on u tim pričanju o tim znanstvenicima je jako zanimljiv jer ima čudne različite slike koje on upisuje. I to je zapravo meni bogatstvo ove knjige. Ja sam sebi zapisao da je to magični realizam. Da, ja sam uvidjela Utriju o Babiloni, slučajnosti, sve sam to, ako ćemo stićemo čitati. Ali ne samo to, ja bih samo htio reći da meni se čini da jest odgovornost znanstvenika tema koja se meni nametnula. Možda Darku nije, ali meni, ja kad sam počeo čitati, meni je to bilo pitanje koje mi je zaista, koje me je držalo. Jer ja nekako imam dojam da možda pod utjecajem, što inače mislim da je odgovornost znanstvenika možda zapostavljena tema, njihov je jedini zadatak da otkriju istinu. A kako ćemo je mi upotrijebiti, to je onda sad neka druga stvar. Ne, ja mislim da nije samo to. Ja mislim da se i ne smije znanstvenik opustiti. Mislim da to pada u bezdan. Ili ovaj što veli da znanstvenici će uništiti, ovaj matematičar koji veli da će znanstvenici... Možda u manijaku to je ipak izraženje. Je, čitao sam ja i kod von Neumann je inače problematičan moralno, apsolutno. Kao primjer genija, neospornog pionira koji je s druge strane idiot. On je u ljudskom, on je kao osoba potpuni kreten. Koji ne zna vezati cipele i koji ne zna s ljudima biti... tuđe ideje. I tako da. Nemojmo se on naprosto fizički krade tuđe ideje u manijaku. Da, i to ne nalazi, to nije nekakav problem. Isto ko da će tamo neki ljudi pogibati, pa sad. Ne, i izbacuje ljude iz laboratorija kad oni nešto razviju, nego on nastavlja dalje razvijati. Mislim, to je, ali i kod rade znanost, ja mislim da postoji pitanje odgovornosti. Ne samo dakle, kad kradu, nego i kad rade znanost. Postoji problem. Ček, jel bi to moglo biti nekakvih problema sa ovim što radim? Zato ja mislim, meni se to nametnulo. Je i sve ove druge sa poezijom i sličnim stvarima. Moja prva asocijacija kad ste pozvali je bila kako hispanoamerička književnost kako drži jednu visoku razinu kvalitete. I Labatut ulazi u tu konkurenciju, mislim, i sa Nobelovcima, i sa Borgesom, i stvarno održava, mislim... to je kao francusko vino. Vi kad kupite francusko vino imate dojam da kad je i najlošije je jako dobro ili bolje od puno drugih. Dakle, isto i sa zapravo tom hispanoameričkom ili španjolskom književnošću. Nisam ja stručnjak, ali nikad nisam pročitao loš španjolski roman. I zašto to kažem? Da se vratimo na Labatuta. Vi ste spomenuli te detalje. Ima jedna epizoda, ne znam sad više gdje sam je to pozobao. Dakle, von Neumannova kći je napisala svoju autobiografiju. I u nekom trenutku se ona zabezeknula kako Labatut zna za neku ceduljicu
u njezinom džepu, jel, otkud je on to znao. Mislim, ostaje misterij otkud je on to znao, ali ona nije mogla doprijeti do toga, mislim, ko bi mu to ikada mogao reći. Naprosto mašta radi svašta. Mislim, vjerujem da je i on to izmislio, a da je vero, kako bi se reklo, i trovato, istodobno. Pa ja mislim da je zaista dosta toga izmišljeno. Ne može biti sve isto. Vi ste rekli da je to jako možda sam u krivu, ali imam osjećaj da je nemoguće upravo te detalje, ono što je tako opisao da to zaista negdje našao. Upravo to njegova ta vještina sjajna spisateljska, da on to čini neprimjetno. Da zađeš u ovaj jedan osobni dio koji naravno nije mogao znati, jer nigdje nije zapisan. Nema to niti u biografijama, niti u svjedočanstvima. Nego se događa u nečija 4 zida, ali on to uplete u jednom trenu, a da se ne može ni opaziti kojem. I to je fascinantno. I onda ja uzmem provjeriti nešto i ustanovim da je istina. Na primjer, to je nešto od toga što ne vrem vjerovati otkud on to zna i da li je to istina i ustanovim da je... Ima detalj da je Heisenberg na Helgolandu da je čitao Hafiza i Vestos divan od Goethea. Ja mislim, šta je on čitao Hafiza, koga vraga, ono rješava ove matematike i čita Hafiza. Šta će mu Hafiz? Pobogu. I fakat je istina. I to Heisenberg sam piše, mislim, tako da nije izmislio. Pa, vjerojatno jako istraživo. Dražen, ti si htio nešto reći? Da, ja sam samo htio se ispričati, a ako su gledatelji čuli da negdje iza kamere je zvonio mobitel za koji mislim da je moj. Pa dobro. Ali sam siguran da sam ga isključio. Onda je možda niči drugi. Mislim samo da se ispričam ako sam ostavio. To se ništa nije čulo na... To je von Neumann kriv. To je von Neumann kriv, tako je, sve je kriv von A ja Neumann. sam htjela možda... Nije vodio o tome računa. A ja sam htjela da možda nešto iz knjige pročitamo. Možda je Željko nešto. Jer ja imam isto jedan odlomak. Možda da pročitamo gledateljima da čuju kako zvuči. Evo imam jedan odlomak, ne znam kako ću ga pročitati, ali hoću. Evo. Ako ne možemo u isto vrijeme znati tako osnovne stvari, kao što su trenutni položaj elektrona i način njegova gibanja, onda ne možemo predvidjeti ni točan put kojim će on ići od jedne točke do druge, nego samo mnoge moguće putove. U tome je bila genijalnost Schrödingerove jednadžbe. Na neki je način mogla utkati beskonačne sudbine jedne čestice. Sva njezina stanja, sve njezine putanje u jednu jedinu potku, valnu funkciju, koja ih pokazuje jednu povrh druge. Jedna čestica može prijeći prostor na mnogo načina, ali izabire samo jedan. Kako? Čistom slučajnošću. Po Heisenbergu više se nije moglo govoriti ni o kakvom subatomskom fenomenu s potpunom izvjesnošću. Tamo gdje je prije bio jedan uzrok za svaki učinak, sada je postojala lepeza vjerojatnosti. U najdubljoj podlozi stvari fizika nije otkrila čvrstu i nespornu stvarnost za kakvom su čeznuli Schrödinger i Einstein, kojom bi upravljao racionalni bog koji povlači konce svijeta, nego carstvo svakojakih čudesa, rođeno iz hira, mnogoruke božice koja se igra slučajnošću. Ovo ko da je na Borgesu, na njegovim lutrije iz Babilonije. Ima nešto iz Kubricka, ova jedna zadnja rečenica u ovom vrtlaru na kraju. Priča o kvantnoj mehanici, kaže, znamo kako je koristiti, ona djeluje kao čudom, a ipak ne postoji ni jedna ljudska duša, živa ili mrtva, koju ju zapravo razumije. Ljudski um ne može se nositi s njezinim paradoksima i proturječima, kao da je pala na zemlju s nekog drugog planeta. A mi se vrzmamo oko nje poput majmuna, igramo se s njom, bacamo na nju kamenje i štapove, ali u stvari je ne razumijemo. To je Odiseja u svemiru. Kockanja, to je ta diskusija koja je vrlo poznata i prije. Tako dalje. Puno je toga tu takvih citata. Kao ispada da Heisenberg govori, Einstein mu prigovara, to je poznata stvar, da se Bog kocka, a onda mu Bohr odgovara, kaj ti znaš kak se da li se Bog kocka ili se ne kocka. Ali dobro, dolazimo do temeljnih pitanja znanosti, dakle, krhke je granice između znanosti i fantazije. Dražen, sad ti, da vidiš da si ti razumio. Godine 1923. Schrödingeru je bilo 37 godina i napokon je u Švicarskoj uspostavio udobnu rutinu. I oni, imali su mnoge ljubavnice, odnosno ljubavnike, ali su jedno drugom tolerirali nevjere i vodili miran suživot. Jedino što ga je mučilo bila je svijest da je protratio svoj talent. Njegova intelektualna superiornost bila je očita od njegova djetinjstva u školi. U školi je uvijek imao najbolje ocjene. Ne samo iz predmeta koje je volio, nego i svih ostalih.
učenici u njegovu razredu bili su toliko naviknuti na to da Ervin zna sve, da će se jedan od njih desetljećima poslije sjećati jedinog pitanja što ga je neki od njihovih profesora postavio, a da mladi Schrödinger nije znao odgovor na njih. Koji je glavni grad Crne Gore? Ovo nas vraća malo u našu regiju, jel da? Tu blisku. To je bila teška egzotika. Da. Evo, od mene je toliko za večeras. Draže nije ni puno govorio, pa dobro, nije da nismo sve razumjeli smo da ne razumijemo, ali svi mi svakodnevno shvaćamo da svijet ne poznajemo, dovoljno je potres da shvatimo da ne znamo makrokozmos i dovoljno je virus korone da shvatimo da ne znamo mikrokozmos i mi laici, a ne samo znanstvenici. A niti A političari nećemo ni ne spominjati. znamo ništa o sebi, jel? Ima jedno mjesto osim, dakle, Heisenberg je na vjerojatnosti. I tu je sa vjerojatnošću kad se krene, onda se naravno izgubi gdje je taj elektron ili već to što se traži. A jer sam se pripremao malo da ne pogrešim, da mi sad fizičari kad gledaju da... Schrödinger je na kompleksnom broju, dakle imaginarnom broju koji je apsolutno čista matematička konstrukcija koja ne može se predočiti, mislim, matematičari će reći, tu se odvaja algebra, sa tim kompleksnim brojem, od onog što možemo predočiti, od onoga što, dakle, možemo nekako shvatiti da postoji. To je, da dopunim, imaginarni broj je korijen iz minus broja i to je stvarno Moraš nas malo podučiti. jedan malo veći problem. Ali geniji. Mene je knjiga podsjetila na ove knjige Doba čarobnjaka i Plamen slobode. Ne znam da li ste predstavljali neke od tih knjiga ovdje. To je literarizirane biografije nekolicine filozofa, da ne nabrajam sad, 4 filozofkinje u Plamen slobode i 4 filozofa u Doba čarobnjaka. I to je isto prije Drugog svjetskog rata se sve događa. I to je vrijeme, da li smo ih mi tako upoznali, tako učili u školi kao vrijeme genija, Heisenberga, Wittgensteina, Heideggera, Wittgensteina, evo sad ih nabrajam, Kazirera i Benjamina, ovaj put nije... Kako ste rekli da se... Benjamin. Voltera Benjamina, da. Dakle, Simone de Beauvoir, Ayn Rand, Hannah Arendt i Simone Weil. Dakle, to je, ja mislim, bilo doba velikih prodora ili velikih individua i u filozofiji, i u književnosti, i u znanosti. Baš individualizam je bio jako izražen. I mislim da je Planck objavio Einsteinu taj njegov prvi značajan članak. To je bilo drukčije doba znanosti. Nije bilo recenzenata. On je to pogledal, onak je rekao, pa tu ima nekih zanimljivih ideja i objavio. I od toga je nastalo, mislim, sve ovo, svi smo čuli za teoriju relativnosti i svi o tome nešto. Danas to sam pročitao jednu povjesničarku i filozofkinju znanosti, ali pa danas taj članak ne bi prošao bez 10 recenzija, bez ispravaka, gdje ti je tu gdje ti je tu dokaz, gdje ti je tu citat, gdje ti je tu mjerenje i tak dalje. Dakle, ja mislim da je u to doba bilo više slobode u znanosti, više odgovornosti, automatski. I više strasti, očito. Da, baš sam htjela reći, da. Možda više genijalnosti, da. Vi ste u jednom momentu to ispomenuli, ali zaista te životne priče koje doživljavamo, one su dramatične, sve. One počinju sa znanosti i na kraju vidimo da na kraju se ili pokolebaju, ili ovaj Japanac totalno ode u zapravo nešto što je nevjerovatno moderno. Ne moram se sjetiti njegovog imena, o njemu se piše, gdje on potpuno odlazi iz svog područja znanosti, hoda u krpama zato ne želi kupovati. Da, počinje se baviti ekologijom zapravo, svoj vrt uzgaja i zapravo odlazi u onaj svijet koji mi danas propagiramo da je jedini način da se spasimo.
A to je 70-ih, to je prije 60 godina Da, skoro, da. da on se odluči da znanost bi mogla uništiti planet i on Tako se je. vraća, on govori da bi zapravo trebalo čuvati planet. To je Da. I te strasti, ono što smo spomenuli, zapravo u to vrijeme su ti ljudi zaista živjeli za to. Možda i kad su se pokolebali, oni su zapravo imali posljedice toga. Ono što ste rekli, da danas niko ne bi više, napravio sam nešto loše, ali nema problema. Dakle, ta strast je bila u to vrijeme. Imamo još minutu do kraja. Tako Pa evo da, Darko, mislim, Schwarzschild je ubio svog sina i sebe, jel? Ta strast naravno onda ide i u tu krajnost. Da. A mi danas smo, kako bi Fukuyama rekao, posljednji ljudi. Mislim, bez strasti, ali onda i bez takvih ekscesa. Odnosno, od nas se ne očekuje da razmišljamo da li će naši nasljednici moći handlati djecu koja su u ludnici i tako dalje. Ali ako je kraj, ne bih htjela da zaboravimo, ako neko hoće samo ispričati to drvo na kraju. To drvo limuna koja je opisano da kad preživi sve bolesti, nametnike, sve, na kraju počinje toliko producirati limuna da sam sebe uništi i jedini način bi bilo da mu se odreže drvo da bi se spasilo. Dakle, to je... Zapravo se prepoznaje da umire po tome što Da. daje najveći rod. Tako je, Jer tako onda je. kad daje najveći, onda se uruši I to je slom. naš tako je, i obilje. to smo mi Da. sad u tom trenutku civilizacije. Jel tako? Je. To je to, dajemo Pa to je najviše. ideja. Okruženi smo stvarima i idejama. Brzo, Hvala vam idemo. puno, bili ste sjajni, vidit ćemo se sigurno, opet radit ćemo, sigurno je to doba čarobnjaka, bar jednom. A idući put radimo jednu pjesnikinju, Šimborsku, Nobelovku, Poljakinju, vrlo popularnu. Nije objavila puno, ali zato je to sjajan opus. Također se bavila granicama ljudske spoznaje i znanja i ironična, duhovita. To je za moj gušt. Dražene, ti ne moraš ni čitati, ja ću biti jako sretna. Ne, Čitajte s nama. Inače, njezinih pjesama ima, naravno, u knjigama, u brojnim izdanjima, ima i u ovom kojim ćemo se mi baviti, ima je malo i na internetu, tako da lako ćete se pripremiti za emisiju. A mi se svi vidimo ponovo. Eto, doviđenja. I pišite nam, nemojte nam zaboraviti pisati. Hvala vam puno što nam pišete. Hvala.